Kako se zoveš? Prince Benjamin Tvrđić. I koliko ti je godina? Dvije. Jel sigurno dvije ili malo više? Malo više. Koliko? Ovako. Koliko je to? Dvije. A koliko je više od dvije? Ovako. Ovako. Hajde, koliko broj. Je to? Izbroj to. Koliko tu ima? 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. Are you 5? I'm almost 3. Koju ćeš nam pjesmu pjeva danas? Hopa-Cupa. Hopa-Cupa? Aj, čujem. Hopa-Cupa, skoči, tada vidim oči, tada vidim očice, kada vola ovačice. Bravo! A koju još pjesmu znaš? Znaš li Neću-Neću? Ajde nju, s rukama. Neću-Neću, dijamante, suho zlato, plijante, ne sati ne, ne lubine, ne mojno da lubi me, ne sati ne, ne lubine, ne mojno da lubi me. I wish you a Merry Christmas and a Happy Christmas.